Dragi prijatelji, prvo vam želim okućnicu pokazati. Ovdje sam zasadio jednu grmičastu biljku, ovdje tu je forzicija, tu je isto jedna grmičasta biljka, ovdje je jedna magnolija, ovo tu, ovdje je isto neki grmić koji će lijepi biti, ovo je također tu magnolija. Znači, cijela ova, ajmo reći, travnata površina pred kućom je bila izuzev ovog grma bez vegetacije. Ovdje sam dodao isto jednu forziciju, to je kao, ajmo reći, manja parcela, i tu sam jedan mali grmić isto dodao. I ovdje isto jedna forzicija, kao što vidite, prekrasno cvjeta. Kada uđete prema objektu, isto je zasađeno štošta, to ću vam pokazati za minutu. Znači, ovdje tu, ova prva biljka, odnosno stablo, je indijanska banana. Možete vidjeti njene ove pupoljke, oni su nam zanimljivi. Ovdje tu je josta, ovo je josta i ovo tu je breskva. Kao što vidite, breskva je prekrasno procvjetala. Ovdje dole, ovo tu, to nam je kupina. I sa druge strane, znači ovdje tu, imamo opet jednu magnoliju zasađenu, ovo tu, i ovo tu je indijanska banana. Sad idemo prema stražnjem dijelu vrta i on nam je naravno ujedno i najzanimljiviji.